cijenjeni naši gosti, poštovane dame i gospodo predstavnici medija. Želim vam svima srdačnu dobrodošlicu na 10. izveštajno-tematskoj konvenciji SDP-a Sisačko-Moslavačke županije. Naravno, kao i uvijek, ova dvorana je premala da bi primila sve naše, ne samo delegate i goste, a ja sam kao predsjednica županijske i županica ponosna, kao što reče naš Josip, doista nikada ovoliko članova vlade nije bilo na našoj konvenciji, naših stranačkih kolega, koalicijskih partnera i onih koji će to možda biti, stranaka koje su nama, ja bih rekla, slične po programima, koji dobro surađujemo, i naravno naših zastupnika u Saboru. Još jednom, prije nego što vas sve pozdravim pojedinačno, dobrodošli na ovu 10. tematsku izvještajnu konvenciju. Naravno da od srca sa ponosom mogu pozdraviti naše kolege, ministre u vladi, naše stranačke prijatelje. Da je veselo, da je živo, da vam se da pljeskati i pozdraviti, to znači da je ova atmosfera dobra. Kažu da kada dođete na vlast, onda ako imate razrušenu kuću gdje su vam temelji nestabilni, gdje krov prokišnjava, da imate dva načina. Jedan je način uzeti farbu, ima ih razno raznih boja, ofarbati krov, ofarbati zidove i moliti Boga da ne padne kiša ili da ne krene nevrijeme. Mi smo krenuli drugim putem, donosimo odluke koje su teške, odluke koje se moraju donijeti, odluke koje svima kažemo unaprijed. I kažu nam, pa nemate socijalnog dijaloga, pa ne razgovarate sa sindikatima. A ja kažem, pa razgovaramo sa svima, jer socijalni dijalog nije dijalog samo za stolom, nego je to dijalog sa svima i sa svim građanima Republike Hrvatske, a ne samo sa sindikatima. Čekaju nas teški pregovori, kao što znate, jer nema novaca i nećemo gurnuti glavu u pjesak i reći, evo, možda ćemo se zadužiti, možda ćemo naći sredstva, pa ćemo opet 1 milijardu, 2 milijarde biti više dužni, pa koga briga. Ne možemo se više zadužiti. Ona vlast koju smo rekli, ako se sjećate, da HDZ ne zna vladati, a zna krasti, pa su nas tu u Sisku dohvatili i sjednicu predsjedništva održali, pokazali smo da smo tada bili u pravu. SDP je stranka koja koji ima najveću odgovornost u Hrvatskoj. Naravno, potpomognuti našim koalicijskim partnerima. Ali ta odgovornost je još i veća kada vidimo tko nam je opozicija. Mi jednostavno ne smijemo ne uspjeti. I to ne jedan mandat, nego najmanje 2-3 mandata da izvučemo ovu zemlju iz krize. Hrvatska, nažalost, danas ne izgleda puno bolje od Siska. Kada odete malo u Slavoniju, kada vidite Liku, kada vidite Dalmaciju, svagdje je isto loše. 4-8 godina mandata HDZ-a je napravilo toliko loših stvari da ćemo morati imati ova 3 mandata da bi te stvari ispravili. I neće biti jednostavno i treba će nam pomoć svakog našeg člana. Kada stanete pred kartu Hrvatske, otprilike Sisačko-Moslavačka županija nalazi se negdje u visini očiju i svojim oblikom podsjeća na srce, barem mene. A ovo što smo danas vidjeli, obzirom na partnere koji podržavaju županicu i parlamentarnu većinu, to srce ima svoju lijevu i desnu prekljetku kao pravo srce. Ono kuca, ono je crveno i malo je lijevo. I ja vam želim da tako i ostane. Znamo da je znanje ključno, da bez znanja nema izlaska iz krize. I stoga je ova vlada jasno rekla da je ulaganje u obrazovanje, u znanost, ali naravno i u sport, jer u zdravom tijelu zdrav duh, prioritet ove vlade. Izvrsno surađujem sa Marinom, imamo čitav niz zajedničkih projekata i ministarstvo će svesrdno podupirati daljnja ulaganja i u objekte i u nastavnike, kako bi i Sisačko-Moslavačka županija dala svoj doprinos gradnji hrvatskog društva znanja. Znate čime je obilježeno znanje kada je HDZ u pitanju? Sa 3 poznate izreke. Prva je kilo mozga 2 marke,
druga, tko je jamio, jamio, i treća, ona indeks afera, tko ima novaca neka plati, ako nema neka uči. Petak je završila Generalna skupština Svjetske zdravstvene. Svjetska zdravstvena ima 194 zemlje i izabrali su mene u izvršni odbor. Danas, bravo vama, danas je bila prva sjednica i ja sam zamolio gospođu Čen, koja je moja sa šefica, je predsjednica Svjetske zdravstvene, zamolio sam je da moram otići u Sisak. Zašto u Sisak? Jer ja sam izabran u izvršni odbor Svjetske zdravstvene, između ostalog jer sam redoviti profesor, između ostalog jer sam predsjednik Hrvatskog gastroenterološkog društva i fellow i američke i svjetske federacije. Ali prvenstveno zahvaljujući vama, jer sam u 6. izbornoj jedinici dobio mandat. I stoga ja između Ženeve i Siska nisam imao izbora i došao sam vam se zahvaliti i bravo vama. Da, ova godina će biti godina štednje i kontrole. Ali naravno, samo štediti, promijeniti tokove, biti odgovorniji prema svojim vjerovnicima, prema svojim kreditorima, nije izlaz za Republiku Hrvatsku. Ono što je daleko važnije, to je bitka za svako radno mjesto, bitka za nove investicije. Ali da biste bilo koga usmjerili da uloži, da otvori radno mjesto, morate mu pokazati da se u Hrvatskoj isplati raditi. I to je razlog da je ova vlada činila prve korake da se smanji opterećenje gospodarstva. I zdravstveni doprinos, i parafiskalni nameti, i troškovi kredita, i kamata, i nedovoljna sredstva za financiranje. Sve je to vlada Zorana Milanovića promijenila. To smo uspjeli načiniti u svega 5 mjeseci. Niz pozitivnih mjera da bi svatko mogao reći da u Hrvatskoj se vraća nazad gospodarska kriza. U Hrvatskoj se isplati raditi i ulagati u projekte. I to je odgovor za vas Siščane i najvažniji. Da, ponovo će krenut željezara. Krenut zato što postoje uvjeti za poslovanje u Hrvatskoj. Pa i onog što je najteže, crne metalurgije. Ali tu je vrlo jasna poruka. To je razlog da mora krenuti ulaganje u rafineriju. Uvjeti poslovanja su se promijenili u Hrvatskoj. Ako su se promijenili, inzistiramo na ulaganjima. Želimo svaku kunu koja se zaradi ne usmjeriti u poreze. I ovaj puta je vlada rekla, INA ne treba uplatiti svoju dobit u proračun. Ona ju mora uložiti u razvoj. To je nastavak modernizacije željezare, to je rafinerije, to je stav vlade od kojeg se neće odustati. Znamo da će željezara uskoro dobiti novog vlasnika i da je država dala sve moguće potpore i rasterećenja ne samo za novog vlasnika, nego inače za gospodarstvo. I ono što je bitno, najava ulaganja u zdravstvo, izgradnja zgrade internih djelatnosti, izgradnja srednje obrtničke škole konačno i niz drugih projekata, a to samo govori da je ova vlada odlučila vratiti dio novca koji su zaradili građani ove županije i da konačno budemo tretirani, ja bih rekla, onako kako i zaslužujemo. Kad govorimo o kandidaturi, naravno da očekujemo sve ono što je iza, što je tu ulazak u predsjedništvo stranke. Što je najvažnije, da evo ovog tjedna ćete moći već vidjeti natječaj Hrvatskih cesta za rekonstrukciju Zagrebačke ceste, to je izlazak iz grada Siska. Investicija teška 50 milijuna kuna, to je preduvjet da se uopće može spojiti sa ulaskom u grad ili izlaskom, a sigurna sam da sljedeće godine ovaj model o kojem je ministar Linić govorio će se živjeti, a to znači i nastavak ovih 10 km od Lekenika. Ministar Linić rekao, sve je pitanje investicija, ali nema tješnje veze između ekonomije i zdravstva, i zdravstvenog sustava. U krajnjem slučaju, ekonomski guru prošlog i ovog stoljeća, Grossman, je to vrlo jasno rekao. Utjecaj ekonomije na zdravlje je u 4 osnovna temelja, a to je produktivnost rada, temeljni kapital, radni kapital i opseg radne snage. Dakle, sprega ekonomije
i zdravlja je nedvojbena i uzročno-posljedično uvezana. Što se tiče sisačkog zdravstva, ono više neće biti diskriminirano. Do sada je bilo diskriminirano. Bilo je diskriminirano i prema proračunu i prema opsegu zdravstvenih usluga. Što će se ove 4 godine raditi? Već je započeto, kao što znate, u državni proračun je već ušla izgradnja interne klinike u bolnici Sisak, gdje će biti objedinjeni središnji hitni bolnički prijem, bit će odjel za hemodijalizu i bit će laboratorij. Dakle, to je već u proračunu Ministarstva zdravlja za ovaj mandat. Bolnica Popovača se može ponositi jer ima 200 od 375 forenzičkih kreveta. Tu idemo u program privatno-javnog partnerstva i naravno pitanje je Toplica, od Topuskoga pitanje je naravno privatno-javnog partnerstva. Dakle, sa kolegom Pahićem sam u tješnjoj vezi, kolega Pahić je ravnatelj bolnice Sisak, utvrdili smo gdje su uska grla i mislim da utvrdili smo gdje su uska grla, primjerice na niz ultrazvučnih pregleda i bez obzira što je osnivač i vlasnik ove bolnice županija, Ministarstvo zdravlja u tenderu koji je već izišao nabavlja 2 ultrazvučna aparata za ovu bolnicu. Zaključno, sisačko zdravstvo više neće biti diskriminirano. Pa u ovoj vladi je prioritet bio i ako sjećate predsjednik u niz sastanaka već razgovarao sa Europskom komisijom da pokušamo skinuti određene barijere koje je postavila Europska komisija zbog nelojalne utakmice u ranijem periodu i manje više smo pri kraju sa tim dogovorima, što znači stvaraju se uvjeti za izvoz proizvoda iz Siska. S druge strane, smanjujemo sve moguće porezna opterećenja i posebno je to važno za radno intenzivnu aktivnost i industrijsku proizvodnju kao što je željezara. Prema tome i do sada se ozbiljno razgovaralo i sa Amerikancima oko njihovog odlaska, a i sa novim partnerom oko njihovog dolaska. Prema tome, svi problemi koji će pratiti ovako velike sustave su problemi s kojim će se baviti svaki član vlade. Porez na imovinu znači smanjit će se porez i doprinosi na plaće radnika, da jednostavno bude konkurentan proizvod iz željezare Sisak, iz bilo kojeg subjekta koji proizvodi u ovoj županiji. A u isto vrijeme, ono što mi želimo, da oni koji su bogatiji, žive lakše, daju veći doprinos. Ili obrnuto, koji imaju imovinu, a ne znaju što s njom, neka više participiraju u tom porezu. Prema tome, pred nama je još dobrih 7-8 mjeseci da čujemo prijedloge, pa tek tada možemo ozbiljnije porazgovarati o porezu na imovinu. Što se tiče autocesta, znate da manje više razina ulaganja u autoceste se smanjuje. To je jednostavno opterećenje koje u naredne 4 godine nismo u mogućnosti više značajno financirati. Pa prema tome, u ovom trenutku se ozbiljno razgovara o koncesijskom modelu, s obzirom da postoji mogućnost zatvaranja zaobilaznice oko grada Zagreba sa autocestom do Siska. Prema tome, ja bih rekao, mogućnost da komercijalno nađemo nekog od interesa zainteresiranog za koncesijski model. Kad je u pitanju željeznica, obnove, pruge su obveza, krećemo već vrlo intenzivno sa restrukturiranjem željeznica i ulaganjem u željezničku infrastrukturu, a što se tiče vodoprivrede i svih zahvata, neovisno da li je pitka voda, odvodnja, da li zaštita od voda, tu će biti najveća ulaganja već i u ovoj godini, s obzirom da su financijska sredstva za bilo koji program koji je izvedi po prostornim planovima dokumentaciji unaprijed osigurana. Prema tome, ono što je najviše novaca osigurana za zahvate u vodoprivredi. I vjerujem da je županica ta koja se sa Hrvatskim vodama o svim tim projektima. Cilj je osigurati da u svim dijelovima Hrvatske svim građanima bude dostupno što kvalitetnije školovanje, tako da i ambicije Siska u tom smjeru ministarstvo će podržavati, ali se moraju osigurati svi uvjeti, a to prije svega znači kvalitetno nastavno osoblje, jer ne možemo dozvoliti da se otvaraju škole, visoke škole, fakulteti, a da pri tome nije stvorena i kadrovska i infrastruktura da bi to bilo kvalitetno.